vama to legalna odluka upravnog vijeća tog doma s obzirom da nije to izglasano na županijskoj skupštini? Da, odluka je legalna zato što županijska skupština temeljem poslovnika rada domova, odnosno je donesena na način da upravna vijeća domova umirovljenika imaju autonomno pravo donositi svoje vlastite odluke. Ja bih ovdje napomenuo ono što nismo uspjeli vidjeti kroz medije, dakle svim štićenicima doma umirovljenika koji pripadaju centru koji su u sustavu centra za socijalnu skrb nije povećana nikakva cijena, a onima kojima je povećana cijena temeljem te odluke upravnog vijeća, podsjetit ću da prosječna cijena boravka tamo je sada sa uvećanjem niti 500 eura. Na što se tiče privatnih domova, na području Splitsko-dalmatinske županije prosječna cijena je preko 1100 eura. A prosite, zašto je onda početkom godine dolazila ta točka na sjednicu županijske skupštine, gdje je točka povećanja domova, pa je onda bila odgođena i sad se onda na ovakav način donijela nekako potiho odluka? Ja vas moram podsjetiti da je donesen pravilnik, odnosno statut promijenjen. Tada je bilo riječi o statutu rada domova, tako je, poslovniku i statutu, u čemu je to urađeno, da upravna vijeća domova mogu autonomno korigirati svoje cijene. Ali ono što je bit, a to je i opet ću spomenuti, da štićenici, korisnici domova koji su u sustavu centra za socijalnu skrb nije povećana nikakva cijena, a što se tiče ostalog povećanja, prosjek u našim domovima nije niti 500 eura, u privatnim domovima tržišna ekonomska cijena je preko 1100 eura. Kad ti donesete pravilnik? Prosječna mirovina? Molim? Imate li podatak koliko je prosječna mirovina? Pa vjerujem da nema velike razlike između onih što su u našim domovima i onih što su u privatnim domovima. Pa ja govorim, vjerujem da nema neke razlike u prosjeku mirovina između onih što su u privatnim domovima i onih što su unutar naših domova. Ja imam pitanje za pravilnik, kad je ovaj donesen točno? Na jednoj od sjednica. Ove godine? Ja ne znam, ili početkom, ili krajem prošle, ili krajem pravilnika, ili krajem prošle godine, ili početkom ove, nisam točno. Imena članova upravnog vijeća doma za starije i nemoćne. Znači, javnost ne zna ko je u tom upravnom vijeću. Ja vjerujem da se zna točno ko je u upravnom vijeću. Nema, nigdje, ne, nikom ne zna. Ali pretpostavljam da... Niti je to objavljeno. Znači, dom nije objavio tko je u njihovom upravnom vijeću. A to je dom trebao napraviti. Da, da. Ali, transparentno je i jasno. Zadnje pitanje, je li po vama ok da se takva odluka samo objesi, izvjesi na oglasnu ploču u domu u kojem 70% ljudi uopće ne izlazi iz kreveta? Na koji način će oni vidjeti da je ta cijena poskupjela? Pa ja ću ponoviti još jednom. Ono što je bit ovog svega, da je cijena u našim domovima sada sa ovim povećanjima manja u prosjeku u odnosu na kategorije, manja od 500 eura. A da je u privatnim domovima cijena preko 1100 eura. U prosjeku opet govorim. A da štićenici naših domova koji su u sustavu centra za socijalnu skrb, nije povećana cijena ni za jednu lipu. Koliko je samo postavljena povećana, ne znam? 30. A opet, ovisno o kategoriji, da. Negdje 22, negdje 27, 28. Od 20 do 30 postavljena. Tako je, tako da. U tom listu objavljeno je da hrvatski umirovljenici sa svojim mirovinama mogu, evo, preživjeti u Bugarskoj, živjeti recimo relativno normalno, u Hrvatskoj ne mogu. Oprostite, korisnici čekaju za izjave, povezali ste to su neka, to su neka pitanja koja bi iziskivaju jako veliku raspravu i standard građana u Hrvatskoj, generalno ne samo umirovljenika, nego i u drugim zemljama. Međutim, ono što Vlada Republike Hrvatske radi u posljednje vrijeme i kroz mjere i kroz zaštitne mjere i za sve ostale, uistinu za svaku pohvalu, i ovom dinamikom nadam se da će, a vidimo i najavu predsjednika Vlade od jučer, da će standard građana Republike Hrvatske rapidno u narednom periodu rasti.